الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala. Od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik. Koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, a i dopućeni, a koga on tebareke ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistinitiji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari u vjeri su novotarije. Prije svega bih htio da se zahvalim mešihatu islamske zajednice u Srbiji, međlisu islamske zajednice Novi Pazar, imamu ove džamije kao i džematskom odboru što su nam omogućili da se danas inšallahu ta'ala kroz ovih nekoliko minuta družimo moleći Allah subhanahu wa ta'ala da njih, a i svija vas, nagradi svakim dobrom. A zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'ani Kerimu: Kullu nefsin zaiqatul maut. Svaka duša će kušati smrt. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama. A vaše nagrade ćete postići na sudnjem danu. فَمَنْ زُحْزِهَا عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز. Ako bude sačuvan džehennema i bude ušao u džennet, takav je uspio. Ako bude sačuvan džehennema i bude uveden u džennet, takav je uspio. وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَعُ الْغُرُورِ. A život na ovome svijetu nije ništa drugo osim varljivo prolazno naslađivanje. Uzvišeni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala na svom kuranskom ajetu obavještava o četiri stvari koje bi trebao da zna svaki musliman, da u njih bude ubijeđen i da se shodno tome u svakodnevnom životu ponaša. A to su: prva stvar, da će svako živo biće umrijeti, da će svaka duša kušati smrt. Druga stvar jeste da će se nagrade postići na budućem svijetu. Treća stvar, da je najveći uspjeh da se čovjek sačuva džehennemske vatre i da uđe u džennet. I posljednja stvar jeste da dunjaluk, to jeste život na ovome svijetu, nije ništa drugo osim varljivo naslađivanje. Što se tiče prve stvari, to je da svako živo biće mora kušati smrt, da mora umrijeti. Vrijedno je da se podsjetimo nekoliko stvari koje mi znamo, međutim površinski i često ih ne živimo u našem svakodnevnom životu. A to su, kao što u ajetu spomenuto, da će svako otići iz ovoga svijeta. Zatim, ti znaš da ćeš s ovoga svijeta otići, međutim ne znaš kada ćeš otići i ne znaš šta će biti uzrok tvoje smrti. I isto tako znaš da od smrti pobjeći ne možeš. Gdje god odeš, od smrti ti bežanja nema. Koliko god uzroka da uzmeš u obzir, od smrti ti bježanja nema. Uzvišeni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, kada nam govori o bitci na Hendeku i kako se odvijala ta bitka i da je bila izuzetno teška, i to onda kada su se nevjernici okupili protiv muslimana i opkolili Medinu i želeli da zadaju posljednji udarac muslimanima,
i da normalno ubiju poslanika, alejselatu vesselam. To im je bio cilj. I bila je izuzetno teška situacija. I Allah subhanahu wa ta'ala upisuje vjernike i upisuje munafike i spominje munafičke riječi tada u tome trenutku, u tim teškim trenucima, onda kada ih je bilo straha za svoj život i kada su pokušali da pobjegnu od smrti, pa su govorili poslaniku alejselatu vesselam, naše kuće su nezaštićene, to jeste mi moramo napustiti bojno polje, vratiti se našim kućama zato što su naše kuće, to jeste naše porodice, nezaštićene. Drugim riječima, nije nas strah od smrti, mi želimo kao da poginemo na Allahovom putu i da se borimo, međutim, naše kuće su nezaštićene, pa zbog toga moramo da vas ostavimo. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, njihove kuće nisu nezaštićene. In yuridune illa firara, oni samo žele da pobjegnu. I ništa više. I nakon toga naređuje poslaniku alejhis salam i kaže, kul reci im, lejem fa'akumul firaru in farartu min el meuti au il qatl. Neće vam koristiti bježanje od smrti, niti od pogibije. Neće vam koristiti bježanje od smrti, niti od pogibije, i vi ćete samo kratko uživati. Drugim riječima, ako uspijete da se izvučete iz ove situacije i da sačuvate vaše živote i da ostavite muslimane na cjedilu u ovoj teškoj situaciji, uživat ćete kratko određeno vrijeme i nakon toga će vam doći smrt od koje ne možete nikako pobjeći. Isto tako znaš da se od smrti ne možeš nigdje sakriti. Gdje god da boraviš, ne možeš se od smrti nigdje sakriti, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, eynema tekunu yudrikumul maut. Gdje god vi bili, smrt će vas stići. Gdje god vi bili, smrt će vas stići, walau kuntum fi buruđi mušajjede. Pa makar bili u utvrđenim kulama, u posebnim utvrdama sa zidinama i dobro zaštićeni. Smrt će vas stići i ne možete se nigdje sakriti. Isto tako znaš da kada dođe trenutak tvoje smrti, nema nikako mogućnosti i na to ne može niko od stvorenja da utiče da se to odgodi. Nijednu sekundu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, وَلَنْ يُؤَخِرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. A Allah neće odgoditi smrt neke osobe kojoj eđel dođe. Kada se čovjeku izbroje dani i kada mu Allah odredi da preseli, nema nikakve mogućnosti, nema nikakve mogućnosti da bilo ko utiče da se jednu sekundu odgodi ta smrt. Mora se desiti onda kada je Allah odredio. I u onoj sekundi u kojoj je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. I na način na koji je to Allah odredio. I ne može nikako drugačije. Zato onaj ko želi da ima ispravan odnos na ovome svijetu prema smrti, mora da poznaje ove stvari koje spominjemo i ova značenja i da ispuni svoje srce ovim značenjima. Ovdje se postavlja pitanje, jesmo li mi ispunili naša srca ovim značenjima o kojima govorimo. Teoretski mi to znamo i nama je to dobro poznato. Međutim, praktično, kad dođu određene situacije, jesmo li mi svjesni ovih značenja o kojima govorimo. Kada bi čovjek uzeo samo jednu stvar od ovoga što smo spomenuli, a to je da čovjek ne zna kad će preseliti i ne zna u trenutku činjenja nekoga ibadeta, je li mu to posljednji ibadet u životu na ovome svijetu, vidjeli bismo koliko bi to dalo svojih plodova u našem svakodnevnom životu. Jesi li ikad sa ovim značenjem u svom životu živio sahat vremena? Jesi li ikad klanjao dva rekata
sa ovom sviješću i ovim osjećanjima, da prije nego što staneš pred Allaha i klanjaš dva rekata, kažeš samome sebi, s obzirom da ja ne znam kad ću preseliti, možda je ovo zadnji moj namaz u mom životu. Možda je ovo posljednji namaz. Jesi li klanjao u životu takav namaz? Jesi li ikada u životu učio Kur'an sa ovom sviješću, ovim osjećajem? Da uzmeš Allahovu knjigu u ruci ili u rukama i da kažeš možda je ovo moje posljednje učenje. Jesi li Allaha ikad spominjao na takav način? Da Allaha spominješ i zikriš i kažeš možda je ovo moje posljednje spominjanje Allaha u životu na ovome svijetu. Jesi li ikada dobročinstvo nekome činio na ovaj način? Ili ima li u tvom životu bilo koji ibadet kojem ti prilaziš na ovakav način? Prije nego što ga učiniš da kažeš, s obzirom da ja ne znam kad ću umrijet, možda mi je ovo posljednji ibadet kojeg ja činim. Kako bi se ponašao kad bi ti neko došao i rekao, imaš mogućnost da klanjaš dva rekata i poslije toga ideš s ovoga svijeta. Dođe ti neko i kaže, ovo ti je posljednja džuma. Klanjaš ovu džumu i poslije džume, nakon selama, dolazi ti melek smrti uzimati dušu. Kako bi slušao ovu hutbu koju sad slušaš? Kako bi klanjao namaz koji predstoji nakon toga? I ovo je samo u određenim stvarima, a zamislite kada se musliman izgradi i živi na ovakav način. Mi danas, nažalost, ili većina nas, ili veliki broj nas, se ponašamo kao da nikad sa dunjaluka otići nećemo. I mnogi od nas izgrađuju u svojim srcima i gaje nadu da će živjeti prosječnim životom ovoga umeta, a to je između 60 i 70 godina. Veliki broj nas u svojim srcima gaji nadu da će živjeti prosječnim životom od 60 do 70 godina. Do te mjere je da čovjek bude nekad ubijeđen da su to godine koje pred njim predstoje. Pa kada se desi smrt, zadesi ga smrt prije toga, onda ljudima bude čudo, šta je ovo? Zbog čega ovo? A zašto ne bi bilo tako? Zbog čega ne bi bilo tako? Jel te Allah obavijestio koliko će živjeti? Nije te obavijestio koliko će živjeti. Jel mora ti da živiš 60, 70, 80 godina? Allah te o tome nije obavijestio. Obavijestio ti je da svakog trenutka možeš da odješ s ovoga svijeta. Poslušajte kako se poslanik Ali Islata Sopram obhodio, pa se prenosi da bi navječe Ali Islata Sopram, kad bi legao u postelju, proučio sljedeću dovu. Allahumme inneke halekte nefsi wa ente tawafaha. Allahu, ti si stvorio moju dušu i ti ćeš ju usmrtiti. Tebi pripada njen život i tebi pripada njena smrt. Ako me usmrtiš, to jeste, ako me usmrtiš dok spavam, ako me usmrtiš dok spavam, ti joj oprosti, a ako me ostaviš u životu, to jeste moju dušu, ti je sačuvaj. I ovo je poslanik Ali Islata Sopram učio na veće. Dakle, kad bi legao u postelju, on bi se razdvajao s ovim svijetom. Zašto? Jer ima velika mogućnost da čovjek ne ustane i da ne osvane živ. Velika mogućnost ima. Jer ti niko nije garantovao da ćeš sutra biti živ. Pa je poslanik Ali Islata Sopram riječ izgovarao i podsjećao se, a pokušaj da legneš na veće. Pokušaj da legneš u postelju, da nađeš ovu dovu koju ne znaš na pamet i da je proučiš na bosanskom i da razmišljaš o tome. Allahu, ti si stvorio moju dušu i ti ćeš ju smrtiti. Tebi pripada njen život i njena smrt. Ako me ostaviš u životu nakon ovog sna, ako odrediš da se probudim, ti
ti mi sačuvaj dušu. Ako ju smrtiš, ću joj oprosti. Pokušaj ovo naveče, pa ćeš vidjeti kakav će ti biti osjećaj i kakav će ti biti zikr i može li se desiti da ne dođeš u džemat, ako si iskren u tome. Zato na ovim stvarima mora da poradimo. Mi i da to širimo među našim porodicama. Da smo svjesni da čovjek ne zna koliko će umrijeti. Da smo svjesni da čovjek ne može od smrti da pobegne. Da smo svjesni da su godine i dani u Allahovim rukama subhanahu wa ta'ala. I da on uzima osobu onda kada on hoće. I da on ostavlja u životu osobu koju on hoće onoliko koliko on hoće subhanahu wa ta'ala. Druga stvar koja je spomenuta u ajetu jeste, a vaše nagrade ćete postići na budućem svijetu. To jeste, vaše nagrade za dobra djela ćete postići na budućem svijetu. Nagrada za dobra djela ima na ovome svijetu isto tako. Nagrada za dobra djela ima isto tako u kaburu. Kada je čovjek u grobu, međutim prave nagrade će biti na budućem svijetu. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala, govori o njima koji će uspjeti. Pa kaže, ako se sačuva džehennema i uđe u džene, takav je uspio. I ovdje nije rečeno ko bude živio više godina. I ko bude bio što imućniji. I ko bude imao što bolji položaj u društvu, takav je uspio. Ko se sačuva džehennema, a uđe u dženet, pa makar živio 20 godina. Pa makar živio 25 godina. Pa makar živio 30 godina. Ko se sačuva džehennema, a uđe u dženet, takav je uspio. Jer je ovo glavni cilj. Kakva korist od godina. Kakva korist da imaš i da živiš dosta godina, a Allahu si nepokoran. Ima li koristi od takvih godina? Od takvih godina nema nikakvih koristi. Međutim, onaj koji je Allahu pokoran, pa makar živio 20 godina, pa makar živio 25 godina, a Allahu pokoran, ima mogućnost da se sačuva džehenneme i da uđe u džennet. I da postigne ovaj veliki uspjeh. Ako se sačuva džehennema i uđe u džennet, takav je uspio. Ko se sačuva džehennema, a znamo li šta je džehennem? A znamo li džehennemske kazne kolike su i kakve su? Znamo li da je postelja u džehennemu od džehennemske vatre skrojena? Znamo li da je ležaj isto tako od vatre skrojen? Znamo li da je odjeća od katrana skrojena? Znamo li da u džehennemu nema drugoga pića osim ključale vode i gnoja koji će sve kidati u stomacima džehennemlija? Ko se sačuva tog džehennema i uđe u džennet? I uđe u džennet čije prostranstvo koliko nebese i zemlja, u kojem ima ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, jer ljudski razum ne može da opojmi. Ko uđe u taj džennet, ko uđe u džennet u kojem će imati mogućnost da živi sa svojom rodbinom, ako uđe u džennet zajedno svi vjernički da je Allah spoji. Ko uđe u džennet u kojem će vjernik imati mogućnost da Allaha vidi subhanahu wa ta'ala. Ko uđe u džennet, a sačuva se džehennema, takav je uspio. I nakon toga se ne gleda na ostale stvari. Koliko je živio, da je duže i tako dalje, to se ne gleda. Već je ovo glavni cilj u životu na ovome svijetu. Da čovjek radi što više dobrih djela da bi postigao ovaj uspjeh kojeg Allah subhanahu wa ta'ala spominje. I zadnja stvar kaže, omel hayatu dunja illa meta'ul gurur. A život na ovome svijetu nije ništa drugo osim varljivo naslađivanje, upozorenje. Zbog toga nemoj da dozvoliš. Zato što ćeš ovdje živjeti možda 50-60 godina koje vrlo brzo prolaze. Nemoj sebi dozvoliti da te to odvrati od Allahovog puta i od Allahove vjere. Nemoj dozvoliti da te život obmane pa da ostaviš ono što ti Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, ti i tvoja porodica. I da ostaviš trud na tome putu nikako.
Nemoj da te obmane ovaj dunjalu kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala ukrasio na ovakav način, na kakav ga je ukrasio. Da bi bio iskušenje ljudima u životu na ovome svijetu. Pored toga što znamo da je prolazan i da je pun muka i tjegoba, mi ga volimo i za njega smo se zalijepili i smrt mrzimo. I ne želimo s ovoga dunjaluka da odemo. I koliko god ti neko dogovorio, brate, ako preseliš kao vjernik, ući ćeš u džennet, imat ćeš to, bit ćeš sačuvan toga, sve je to dobro. Međutim, dunjaluk. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, vi dunjaluk volite. A prema onome svijetu ste nemarni. Volite ovaj svijet, koji nije ništa drugo osim igra, zabava, razonoda, uljepšavanje i nadmetanje, kao što kaže Allah. Ko ima više imetka, ko ima više djece, ko ima više kuća, ko ima više stanova, ko ima više poslova i tako dalje i ništa više. Zato nemoj nikako sebi da dozvoliš da te život na ovome svijetu obmane, da te udalje od Allahove vjere subhanahu wa ta'ala, nego neka ti on samo bude sredstvo do ovog najuzvišenijeg cilja, a to je da uđeš u džennet i da se sačuvaš džehennema. I ništa više od toga, kažem ovo Allaha, molim da oprosti meni, molite ga. Bismillah, alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillahi, salallahu alaihi wasallam. Dakle, ovo su četiri stvari koje je spomenu uzvišeni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu, koje su suština razumijevanja života na ovome svijetu i onoga što je Allah pripremio na budućem svijetu. Da je čovjek svjestan da na ovome svijetu neće boraviti vječno, da se čuva ukrasa ovoga svijeta i da je svjestan da ovaj svijet čovjeka pokušava da obmane i da ga odvrati od Allahove vjere subhanahu wa ta'ala, da će se nagrade za dobra djela koja činimo naći na sudnjem danu i da je uspio onaj ko se sačuva džehennema i uđe u dženet. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će ući u dženet i koji su čuvati džehennema. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od takvi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimanu cijelome svijetu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimanu cijelome svijetu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimanu u Siriji. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ujedini muslimane naših prostora, da ih okupi oko Kur'ana i prakse poslanika alejhi salatu vesselam. I na kraju da najavimo mjesečnu seđadu koju ima ovaj džemat. I vi to znate, prikuplja se jedan put mjesečno za potrebe ove džamije. I vidite kolika je blagodat ova džamija ovdje, a posebno što je Allah subhanahu wa ta'ala počastio ovaj džemat da imate imama kao što je Hafiz Adnan Efendije Dupljak. To je posebna počast od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ljudi često nisu svjesni šta znači džamija i šta znači posebno kvalitetan imam u džamiji i koliko su vrijedne aktivnosti koje se odviju u ovoj džamiji. Zato je ova seđada za potrebe ove džamije. I nemojte škrtarit, već udjelite na Allahom putu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala će vam nadoknaditi. I pokušajte na trenutak da se prisjetite onoga što smo spomenuli na početku, a to je da ti je ovo možda zadnja sadaka koju ćeš udjeliti u tvojem životu. Ovo ti je možda zadnja sadaka koju ćeš udjeliti u svom životu. Ako budeš prišao udjeljivanju danas na ovaj način, vidjet ćeš koliko ćeš udjeliti i vidjet ćeš kakvu ćeš lepotu u svom srcu osjećati. Zbog toga ne škrtarite nikad na Allahovom putu, udjelite što više možete, budite ubijeđeni da će vam Allah subhanahu wa ta'ala to nadoknaditi još u životu na ovome svijetu, a posebno će vas nagraditi na budućem svijetu. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani.